nas i života vječnog. Amen. Thank you.
čovjek neki polazeći naput ostavi svoju kuću, upravi, povjeri slugama, svakomu svoj posao, a vrataru zapovjedi ga dir. Dite, dakle, jer ne znate kad će se domaćin vratiti, da li uvečer ili u ponoć, da li za prvih pjetlova ili ujutro, da vas ne bi našao pozaspane ako iznenada dođe. Što vama kažem, svima kažem. Bdite. Riječ Gospodnja. Gospodar Bog, on je gospodar moga života.
njemu to daj, jer ga je dao kao dar. Zato se želimo stvariti kao kršćani. I ovo je milosno vrijeme da stvaramo nove odluke. Ako do sada nismo stvorili nove odluke, još nije kasno. Odluke obraćanja, drugačijeg poimanja Boga i vjere, sebe kao čovjeka. Zato se nemojte bojati govoriti o smrti. Isto kao rođendan, kao što dočekamo rođendan sa tortama i svijećama, dočekajmo smrt, tome se nadajmo. Bdijte, ne znate, dana mi časa, kad će se Gospoda vratiti, da li u polnoći za koji prijedlog. Dođi Gospodine kad god hoćeš, želim te spremno dočekati. Ali to treba živjeti. S tim treba živjeti, ne bojati se. Živite u toj nadi, onda život ima smisao, onda smrt ima smisao, onda to nije nešto ružno, tužno, nego dapače, nadam se da ću sutra, sutra vidjeti svoga Gospodina, lice u lice. To je taj naš Božić gdje se mi nađamo za toga. Zato pokušajmo kroz ovo vrijeme adventa stvoriti nove ljude drugačije. Da nam se ne dogodi kao što je danas Izaija govorio, ovo što smo čuli u prvom čitanju, bilo ispovijed, javna ispovijed, gdje ispovijeda grijehe toga naroda, otpadništvo. Griješi smo, razjem smo, od tebe se odneli smo, posta smo nečisti. Da nam se to ne dogodi, kao što se dogodilo o Židovima kroz povijest, ne samo tada, vrijeme Izaije, nego i prije i poslije. Da nas se i danas nama tome događa. To je otpadništvo od vjere. Život bez nade, bez ljubavi. Zato molimo Gospodine, probudi nam vjeru, nadu i ljubav. Pomozi nam da danas stvorimo ovo. Gospodine, ja želim biti spreman svaki dan, svaki trenutak, svakog momenta da mi dođeš i pokucaš na vrata. To može samo onaj koji se zbilja preda Gospodinu čitavim srcem i koji vjeruje Gospodinu i koji ne sumnja u Gospodina i ono što se dogodilo kroz povijest. Vrijeme, šanša je vrijeme kada možemo, evo se da danas početi stvarati nove odluke, nove stavke, kršćanske stavke. Molimo ga Gospodine, daj nam tu snagu, daj nam takvu vjeru, daj nam takvu nadu, daj nam takvu ljubav. Samo s tim možemo dobiti sve unutarnje strahove, sve bolesti, sve pošasti, sve oluje, tajfune, ne znamo kako je danas svijet, ne znam, ratove. Malo, malo možemo počitati na nekim portalima, ide asteroid, neka ide, i to je njegova putanja, koga može skrenuti, nek se krene. Što je ako se dogodi? Treba biti očajan, ne. Gospodine, treba biti strahan. A bit ćeš ako vjeruješ. I ako se potpuno daješ Gospodinu, potpuno, ne malo, djelomično, nedjeljom u 9, nedjeljom u 11, ne znam kada dolazi u 11, ne, to je premalo, to je ništa, to je nula. Svaki dan treba biti misa, susret s Kristom Gospodinom, svaki dan. Evo Gospodine, daj nam da tako možemo živjeti. I kao što govorimo ovako lijepo, tako možemo lijepo i živjeti. Živjeti u toj nadi, da ćemo se susreti jednog dana i zajedno veseliti, radovati i klicati tome Bogu koji mi dao taj život. Neka tako bude. Amen. Vjerujem u jedno delo. Oce se odpočinja, stvorite njade na zemlje, sve da je bilo da i ne bilo da, i u jednom danu spočinja, Isusa Hrista, jedino rođenog Sina Božjega, rođenog od Otca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istovitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji radi nas stvori i radi našega spase, sišao s nebesa, bilo koje se u svijetu, od mladine djece, postao čovjek, rastoga pođe za nas, pod Poncijem Pilatom, Hristo treći dan u svijetu Hristu i uzašao na nebo, sjedi iz desne Otcu i on već je doći u slavi sudi žive i mrtve i njegovo kraljevstvo neće biti kraja i u dok nas
do ponovnoga dolaska Isusa Hrista, recimo mu zajedno, Gospodine, usliši nas. Gospodine, usliši nas. Za Pavlu, biskupe, srećeni i đakove, za tvojim svjetlom prosvjetljeni se poznaju znakove vremena, te im od ljubavi oni poslužiti. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za kršćane, da svoju obdarenost Hristovom riječi i spoznanjem nesebično darimo svim ljudima svijeta. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za upravitelje država, da se zauzimaju za slobodu mir, koji će omogućiti pravu suradnju i solidarnost među narodima. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve koji su opterećeni krivicom, da im pokažeš svoje milosrdno lice i obnoviš ih svojom očinskom ljubavlju. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za nas koji slavimo Eucharistijsku godinu ljubavlju, da nas učiniš radosnim nasljedovateljima primjera koji nam je pokazao tvoj sin. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za našu pokojnu braću i sestre, da ih po svojoj neizmjernoj dobroti uvrneš u kraju spadecu. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Dobri naš Otče, Ti si nas po Isusu Hristu dario milošću spasenja i omogućio da već ovdje na zemlji kušamo pred opust budućega života. Daj da nam ova Eukaristijska Gospa bude pokretva na putu prema vječnoj zajedništvu s Tobom, dok budno iščekujemo dolazak Tvoga Sina, koji s Tobom živi i kraljuje u sve vijeke vjekova. Amen. Thank you.
jedite od ovoga sve. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraš uze kalješ ponovno i sad, ali i dalje učenicima svojih govoreću, uspite i pitite iz njega sve. Ovo je kalješ moje krvi, novoga i vječnoga sada, koja će se proliti za vas i za sve bude na otpuštenju grijeha. Ovo činite u meni na spomenu. Gospod je bio uvijek s vama. Srce, pružite mir jedni
Trojice Božije, je onoga koji uzima vrijeme svijet, blago onima koji su poslani na Gospodja večer. Gospodine, ti sa Gospodja, nam priđeš u promo, nego samo reći riječ i pozdravit će duša. Thank you.
Danas je prva nedjelja Božića, nedjelja nadjelja. U ponedjeljak je sveti Andrija Apostol, u četvrtak je sveti Franjo Saveca. Kroz tjedan nema zapovjedni kvartal. Od sutra počinju mise Zorovce u 6.30 sati. Večer je misa nema. Od danas počinju upisivati mise za pokoj. Napominjem da jedno vikend može naručiti dva termina u jednom godinu. Katolički tjednik i radoslavije snalaze se na slovo za pisak, a kalendari se nalaze u sakristiji. Roditelji koji želi darovati svoju djecu za blagdan Svetoga Nikole, neka se jave sestri Antoni, a Svetog Nikolu proslavit ćemo u subotu u 16 sati u obje u crkvi. Ako neko zna za neko dijete koji roditelji nisu mogućnosti pružiti paketni Svetoga Nikole, neka se jave sestri Antoni i mi ćemo to riješiti. Od subote neće biti župno da bi ona oka, a druga dječja iz dvora je u 10.30 sati. Za crkvu dani su obite Kulučija, M.E., Marijana Marijanović, Milica Varnja, Marko Milanović, Marija Nikić, Nikola Kafadar, Dejan Kukari i Marica Vratić. Ukupno 640 marina. Za obiđenje crkve dani su Ana Kuković, M.E., Stenka Nikola Džambas, Nikola Kafadar, ukupno 240 marina. Za podrežbu dani su Anto Papić, obite Kulučija, Marija Nikić, Stenka Nikola Džambas i Nikola Kafadar. Svim darovateljima od srca hvala od Boga Barosa. Preminuo je naš župljenik i jasnih prs, pokoj vječni dali na Gospodine Isuse. Učio u miru Božu. Obitelji izražavaju na iskrenu hršćansku suđu. Župnik Župe Radović je od časa vidi požalo, zavoljava sve vas koji nemate grobno mjesto na grobu Rastovcima, moraju se prijaviti župniku ako žele sahraniti svoga pokojnika u tom grobu. Grobna mjesta se plaćaju, a obveza plaćanja za održavanje groba odnosi se na sve one koji imaju svoje pokolje ukupane u tom grobu, kao što to vrijedi za sva druga pokolja. Zahvaljujem ženama na uređenju crkvi, iduću subotu crkvu uređuje druga grada. Budući da su mnoge osobe ustale od čišćenja crkve, zavoljavam sve vas koji možete pomoći da se prijavite pomene oko uređenja naše crkve. Misli nakon je kroz tjedan, u ponedjeljak za Belna Niku Javu Čelan, u ponedjeljak za Dragana Javu Stačovića, u slijedu za Žanka, Arno Manu Javu Davidovića, u četvrtak za Vera Lupića i sve pokojne izvoditelji Lupić i Javić, u petak za sve pokojne izvoditelji Kusina i Samića, u subotu za Nijenu Stipu i Ljubu Kosina i sve pokojne izvoditelji Kosina i Jerena, u nedjelju 9 sati za Terezu i Vladimira Marića, u 11 sati Kučka Misa i 18 sati za sve pokojne izvoditelji Čoveće. Evo toliko od oglasa, oglasa također imate na župnoj Facebook stranici, a vi ste nadana na oglasnoj pločini. Zahvaljujem gospodinu Jovicu Džambasu, pokojnom portalu Centralnog Šabara, koji su danas na prvu nedjelju Došašća i Dragana nosili uživo našu svetu misu iz crkve Presvetoga Hrista. Još jednom pozdravljam sve gledatelje. Centralnog Šabara će tijekom Došašća također svete mise, adresne svete mise i samo pomoć. U iduću nedjelju je u 11 sati praktit će se misa iz Župe Svetoga Josipa Radovića, treća adresna nedjelja iz Župe Vučići i četvrta adresna nedjelja iz Župe Zršašća Gospodina. I ove svete mise možete blagoslova, donesete vašim obitelji i poslovi tog pozna. Gospodin s vama.